I dobar dan ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu, sad se zove Veseli dječak 2. Ako želite pogledati stare klipove, odite na kanal koji se zove samo Veseli dječak. Evo posljednje, znači, prvo ako vam se ovaj sadski video koji slijedi svidio, stavite znači like i pretplatite se na moj kanal da mi se malo poveća opet broj. I ostavite komentar, kritiku, pohvalu, prijedlog što bi mogao idući da snimam pa dobijete pozdrav ili kako vam se svidio i tako dalje, neka iskustva. Nešto što vi ne znate ili neko zanimljivosti, nešto što vi znate ili neko zanimljivost koju želite da spomenem u klipu. Dobro, i podijelite video, evo probat ću i ja sad ukucati, evo samo sekundu. Evo mene odmah natrag, evo samo ću stisnuti ovo Veseli dječak i evo ga Veseli dječak. 9 video zapisa, pa ko želi, ako još jednu zagonetku može osvojiti pozdrav. Evo, a sad je vrijeme da napokon odemo na klip. Danas radimo Harry Potter zanimljivosti, drugi dio, opet 6 zanimljivosti, pa krenimo. Zanimljivosti. Prošli put su svašta spomenuli za Neville, ono Travisa, njegovu žabu, za Voldemorta, Umbridge i ostalo. Idemo sad na prvu zanimljivost. Lorda Voldemorta, gospodara tame i najvećeg zlikovca u povijesti čarobnjaštva, u filmovima Harry Potter, kojeg ukupno ima 8, glumilo je čak 6 različitih glumaca. To je jako interesantan podatak. Uglavnom, najviše ga u filmovima glumi glumac Ralph Fiennes, piše se Ralph Fiennes, ja mislim 4., 5., 6. i 7. dijelu kad je on ostalom i na vrhuncu svoje moći. Druga zanimljivost glasi ovako. Druga zanimljivost, znači nastavak Harrya Pottera koji je zaradio najmanje novaca, znači samo 90 milijuna dolara, zaradio je više nego najbolji nastavak, kao nastavak uspješne sage Sumrak. Treća zanimljivost. Dakle, treća. Jedan od najuspješnijih pjevača svih vremena, Michael Jackson, htio je snimati glazbu za filmove o Harry Potteru, ali spisateljica J.K. Rowling nije bila sigurna da je on pravi čovjek za to, pa ga je lijepo odbila. Isto jedna interesantna zanimljivost. Idemo odmah dalje da ne gubimo bespotrebno vrijeme. Četvrto. Glumica koja je glumila pljačljivu Myrtlu, ženskog duha koji je u WC-u i uvijek plače, ili Morning Myrtle, ima zapravo 37 godina i najstarija je glumica od svih koji su igrali učenike škole Hogwarts. Plačljiva Myrtla je također nekad bila učenica škole Hogwarts, ali ubio ju je Bazilisk, kojeg je kontrolirao Lord Voldemort. Idemo na petu zanimljivost, tek što nam danas brzo ide. Dakle, glumac koji je glumio Harrya Pottera kao lika, Daniel Radcliffe, posudio je glas u crtanom filmu Simpsoni, u kojem se ismijevao glavni lik Sumrak sage Edward Cullen. Pa dobro, ja tu Sumrak sagu baš i nisam gledao, ali čuo sam za Simpsone i dosta interesantno, pa ko zna, dobro, blago njemu. Idemo na šestu i zadnju zanimljivost za danas. Sigurno znate što je ovo, moćni autobus ili knajbas na engleskom, ali isto za njega važi jedna zanimljivost, a to je sljedeća. Vozač i kondukter moćnog autobusa Ernie Prank i Stan Shapiro dobili su ime po djedovima spisateljice J.K. Rowling, Ernie i Stan. Evo, to su bile neke od 6 zanimljivosti. Nadam se da nisam neku ponovio iz prvog dijela, sad će ih biti sve više, pa možda koji ponoviti danas i dan. Evo, svašta smo danas naučili o moćnom autobusu, o Lordu Voldemortu, o čemu ono još, sad se nije zaboravio, o ovom Simpsonu i svašta još vrlo interesantno. Dobro, to bi za danas bilo to, ako vam se svidjelo stavite like, komentar, share, subscribe. I podržite me i sutra već ide novi klip, a najvjerojatnije će to biti klip s tipovima osoba. Tako da pogledajte ovaj video i do sutra uživajte.
I još ako ste novi, znam da vas tim zamajem, ali niko još nije točno riješio pa mojem. Riješite onu mozgalicu na videu u drugom dijelu zagonetke koje će vas ostaviti zbunjene i osvojite poseban pozdrav u klipu i opisu. Sad stvarno moja Miki, to bi bilo to za danas. Vidimo se, bok!